Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda. Jedna od zabluda u vezi sa pravopisom crnogorskog jezika jeste da su padeži redukovani, te da će, na primjer, lične zamjenice ja, ti u svim padežima imati nastavak e. Naravno da to nije tačno. Crnogorski jezik, kao i do sada, ima 7 padeža. Nominativ je veoma često glavni dio imenske sintagme, na primjer u sintagmi društvo književnika, riječ društvo. Uz neke pridjeve sa riječicom kao nominativ može da bude i zavisni dio sintagme, kao na primjer riječ rosa, u sintagmi mlad kao rosa. Primarna uloga nominativa u rečenici je subjekat. Na primjer, u rečenici ulice su puste, to je riječ ulice. Nominativ često ima i ulogu imenskog dijela predikata, na primjer on je dobar čovjek. Nominativ se javlja i kao dio priloške odredbe, na primjer gladan je kao vuk. Uz imenske riječi u nominativu koje su u sastavu rečenice dolaze i atributi, odnosno apozicije, kao na primjer moj prijatelj nije otputovao. Izvan rečenice nominativ često služi za imenovanja, na primjer Marko Marković, Sveti Petar, Hotel Crna Gora i slično. Crnogorski bez predrasuda. Primjer nominativa kao glavnog dijela imamo u sljedećim imenskim sintagmama. Jedan primjer, težak poraz, dvojica prijatelja, komšija Žarković, društvo botaničara, kuća od drveta, pun razumijevanja itd. Uz neke pridjeve sa riječicom kao, nominativ može da bude i zavisni dio sintagme. Takvi su primjeri uporan kao konj, mlad kao rosa, otrovan kao zmija, žedan kao zemlja itd. Primarna uloga nominativa u rečenici je subjekat. Na primjer, vi ste došli posljednji, ulice su puste, autobus je pun, niko neće napisati taj tekst itd. Nominativ u ulozi imenskog dijela predikta imamo u primjerima. On je dobar čovjek, to je laž, nekoliko puta je bio direktor itd. Uz imenske riječi u nominativu koje su u sastavu rečenice dolaze i atributi, odnosno apozicije, kao na primjer moj prijatelj nije otputovao, glavna mu je briga preživjeti, to je nevjerovatan uspjeh. Izvan rečenice nominativ služi za imenovanja, na primjer Marko Marković, Sveti Petar, Hotel Crna Gora, crno vino, ptica pjevačica, Jadransko more i sl. Crnogorski bez predrasuda. Ja sam Crnogorac. Crnogorski govori. Jezik je osnov države. Šekira, ja kažem šekira. Jako sam pisao sekira, uvijek sam je govorio šekira ili šutra. To je tradicija, jer i Bog da se vrati to što treba. Publicista Rajko Cerović smatra da je unošenje crnogorskog jezika u Ustav velika pobjeda nad svim dosadašnjim nepravdama i, kako kaže, lingvističkim imperijalizmom Srba i Hrvata. Trenutak istorijski kada smo u Crnoj Gori dobili ustavni naziv jezika po najbrojnijoj naciji i istovremeno po državi predstavlja veliku pobjedu nad svim dosadašnjim nepravdama, onom lingvističkom imperijalizmu Srba i Hrvata, kao da to je jezik koji su samo govorili Srbi i Hrvati, a ne još poneko, a pogotovo Crnogorci, koji su u tom jeziku značajno učestvovali. Sad nastaje jedan delikatan trenutak kod standardizacije. Da li ćemo se ponijeti prostački pa jednostavno stvarati novi jezik, navodno novi jezik, ili se vraćati natrag u arhaiku, ili insistirati na tome da to bude jezik koji je sve manje razumljiv u odnosu na ostale narode štokarskog jezika. Dakle, tu treba imati delikatnu mjeru. Ovaj pravopis ostavimo vremenu da vidimo kako će se primiti. Uostalom, to je prvi pravopis koji će sigurno doživljavati svoje dorade i korekcije.
Crnogorski bez predrasuda. Za standardizaciju sam novog jezika. Treba je prihvatiti. Potpunosti. Sjedište. Kao što Slovenci pričaju slovenački, Srbi srbijanski, Hrvati hrvatski, tako i mi Crnogorci crnogorski. Crnogorski bez predrasuda. Piši kao što zboriš, a čitaj kako je napisano. Crnogorski bez predrasuda. Sjedite i sjetite se. Smiri se, ne šerpaj. Crnogorski bez predrasuda.